Dobrodan. Ja sam Eja. Moj sin Ibra. Jedan od naših ljudi. Banjolska povijesna razglednica interpretativna je šetnja prekrasnim Banjolama koja je posjetitelje tijekom ovoga tjedna odvela u priče starog ribarskog zanata kroz pustolovine starog ribara. U novoj šetnji Istra Inspirita publika je upoznala mjesto kroz oči poznatog istrologa Tone Peruška te histarke koja planira kobnu osvetu protiv Rimljana. Istra Inspirit surađuje sa turističkom zajednicom općine Medulin već 10 godina kroz naslove kao što je Krispo i interpretativne šetnje kao što je ova. Ove godine sa ovom banjolskom razglednicom nekako smo se više osvrnuli na Mariju Crnobori koja znamo da je rođena ovdje i koja je bila jedna od najvećih glumica našeg doba. Također se zapravo se nekako gledamo cijelu povijest Banjola koja je zaista bogata kao ribarsko mjesto i zapravo srdeline koje su tu živjele, koje su tu radile. Naravno svi koji su zainteresirani mogu dobiti nekakvu sličnu verziju ovakvih šetnji ako surađuju s Istra Inspiritom. Ovo je iznimno nezadovoljstvo što možemo ove godine obilježiti 10. godišnjicu postojanja projekta Istra Inspirit koji se provodi unutar Istarske razvojne turističke agencije, a konkretno smo ponosni na suradnju sa turističkom zajednicom općine Medulin kroz interpretativne šetnje, evo konkretno dvije nove osmišljene ove godine, to su Koracima medulinske prošlosti i Banjolska povijesna razglednica, kao i na Krispa koji se dva puta uprizorio na Vižuli, a isto tako iskoristila ovu priliku i najavila Malin Fest koji predstavlja jedinstven spoj tradicije i zabave i držat će se ispred Malina na Vitar na rivi u Medulinu 1. rujna. Glavni pokretač projekta Istra Inspirita je kreiranje kulturno-doživljajnog turističkog proizvoda u svrhu postizanja inovativnosti.